Cijeni gledatelji, dobro vam dan. Dobrodošli u još jedno izdanje podcasta sportskih novosti posvećeno Hrvatskoj nogometnoj ligi. Iza nas je još jedno vrlo dramatično i vrlo uzbudljivo kolo nakon kojeg se dodatno zakomplicirala borba za to drugo mjesto koje vodi u kvalifikaciji za Ligu prvaka, a dobili smo i novog starog prvaka države Dinamo. U društvu svojih dragih kolega, Tome Ničete u Zagrebu, Bog Tomo, dobar dan. Bog, Bog. Dobar dan. Mateja Sučića u Rijeci. Bog Mateo, dobar dan i tebi. Pozdrav, dobar dan i svim gledateljima podcasta. Analizirat ćemo eto i događanja na hrvatskim prvoligaškim travnjacima proteklog vikenda, međutim, možda u svjetlu ovih događaja koji su se dogodili jučer u Zadru, sigurno trebamo nekoliko riječi u uvodu progovoriti o tome što sada čeka Hrvatsku nogometnu ligu. Do kraja je još 6 kola. Gledatelji smiju u ograničenom broju ako sada stvari stoje na stadione, međutim situacija s koronom se komplicira u Hrvatskoj. Tomo, imaš li ti kakve informacije šta bi se sada moglo događati? Pa znači nekih novosti nema. Ono što se zna, na stadion smije 30% kapaciteta na svaki stadion Hrvatske nogometne lige. Da li se to poštuje ili se ne poštuje, sad teško je to sve zapravo uskladiti sve te mjere. Recimo, razmak na stadionu bi trebao biti metar i pol između svakog gledatelja. To je nemoguće poštivati. Pogotovo kad su navijačke skupine u pitanju, oni stoje na svojoj tribini, jedni kaj drugih navijaju. Dakle, teško je zapravo napraviti neku idealnu situaciju vezanu za koronu kad je publika u pitanju. Ono što je činjenica u hrvatskom nogometu, da nema kontakta između aktera utakmice, znači igrača, trenera, stručnog stožera, sa publikom, sa novinarima, sa ostalim ljudima na stadionu. To je ono što je nekakva, ajmo reći, sigurnosna mjera koja je važna. Isto tako, svi nogometaši, svi članovi stožera su se testirali više puta prije početka prvenstva i taj rizik je sigurno manji nego što je na nekim drugim događajima. Sad, šta će biti nakon ovog u Zadru, teško je reći. Hoće li biti nekakva nova odluka o micanju publike sa stadiona, hoće li biti nekakvih posljedica, vidjet ćemo. To je sad teško reći. Uglavnom, u ovom trenutku u nogometu nema zaraženih, nema posljedica povratka publike, šta će biti, vidjet ćemo. Situacija se mijenja svaki dan, nadamo se da će sezona završiti po planu. Mateo, Armada je došla tamo u okolicu Rujevice, čak i na prvoj utakmici teško je zaustaviti navijače da dođu na i oko stadiona bodriti svoje. Ma da, naravno, to sve ovisi o koncepciji stadiona. Na Maksimiru ili na Poljudu to ne bi mogli doći tako na neki dio s kojeg bi mogli baš i gledati utakmicu, a ne samo navijati izvana. A ovdje su iskoristili to neko brdašce, tu neku šumu. Kažu čak ljudi da koji tamo stanuju da ima jako puno zmija, ali srećom prošlo je bez nekakvih ugriza ili ne znam čega. Sve tako da navijači uvijek doskoče tome, ali ja bih rekao naslovno ovo što je Tomo rekao. HNS je po meni tome svemu pristupio vrlo ozbiljno. Naprimjer, i nakon što su se otvorile tribine, makar za trećinu kapaciteta gledatelja, dalje nema presica, i dalje nema mix zone, i dalje nema HNS, to je sve i dalje drži pod kontrolom, dok ovdje u Zadru su došli ljudi sa ne znam koliko iz koliko različitih zemalja svijeta i svi su se grlili, ljubili, skakali jedni po drugima. I zato mislim da HNS tome ozbiljno pristupio, zato mislim da se može situacija, baš što se nogometa tiče, zadržati pod kontrolom. Ali opet, na te neke vanjske faktore, na neki susret nekog negdje van kruga stadiona, ne znam, u gradu, bilo gdje, ipak postoji određeni rizik. I znam, u Rijeci konkretno, sreo sam slučajno jedan dan Tibora Halilovića u dućanu, imao je rukavice na ruci i masku na licu, niko drugi nije imao, tako da, eto, očito još uvijek sve to, na sve to se pazi, ne? Dobro, vratimo se mi nogometu, nadamo se da će biti sezona normalno završena, da će i gledatelji moći to pratiti uživo. U ovom nastavku sezone, Tom, apsolutni hit, rekao bih, je Lokomotiva. Ušli su u finale kupa, trenutno su drugi na ljestvici. Jučer su u jednoj iznimno uzbudljivoj, kvalitetnoj, atraktivnoj utakmici dobili Hajduk. Igrali su protiv svih ovih najjačih u početku. Znači, dobili svi Dinamo i Hajduk, u Rijeci su uzeli bod, imali su taj kiks protiv Osijeka. Koja je tajna njihova? Kako to da igraju tako dobro?
A tajne Lokomotive što su oni, dobra su klapa. Oni su dobra klapa, imaju dobrog trenera Tomića koji je tu već nekoliko sezona i to nije slučajno što se Lokomotivi događa. Oni za razliku od svih ovih ostalih momčadi iz vrha nemaju neki pritisak, nemaju neki imperativ da moraju biti prvaci, da moraju osvojiti kup, da moraju biti drugi, treći, četvrti. I jednostavno oni su to iskoristili. Imaju talentiranu momčad, dobru momčad i nije to slučajno što se događa. Lokomotiva je u zadnje tri utakmice, znači Dinamo, Rijeka i Hajduk, u drugom poluvremenu napravila totalni preokret. Znači, protiv Dinama su u prvom poluvremenu bili nadigrani, Grbić ih je čuvao u utakmici, u drugom poluvremenu su razbili Dinamo. Na Rujevici Rijeka je vodila, oni su se vraćali u utakmicu i izvukli su bod. Juče protiv Hajduka vidjeli ste isto. Hajduk je prvo poluvremenu odigrao jedno od najboljih poluvremena, vjerojatno, od kad je Tudor trener, po meni barem što sam vidio. A onda u drugom poluvremenu Lokomotiva bila puno bolja, mogu je to završiti 4-5-2. Tako da Lokomotiva je tom pobjedom napravila zapravo jedan veliki, veliki korak prema drugom mjestu. Iz razloga što, koliko sam gledao, oni zapravo su sa svim tim klubovima iz vrha imaju negativan omjer osvojenih bodova. A sa malima, takozvanim malima, osvajaju redovito bodove. Znači, protiv Varaždina, Istre, Intera, Slaven Belupa su jako uvjerljivi. Igali su sad sa svim ovima s vrha, ostali su im te takozvane male utakmice i Lokomotiva ima sad velike, velike, velike šanse da bude druga. Spomenuo si ovog Tomića, je li on kapacitet trenera, već se spominja nešto u kontekstu i mlade reprezentacije, jednog dana da vodi nešto, da postigne recimo ili Dinamo, Hajduk, reprezentacija, ono najviše što možeš u Hrvatskoj? Pa ja mislim da je. Ja mislim da je. Ja Tomića jako cijenim kao trenera, jednog mladog stručnjaka, već godinama ga pratim i ja sam recimo jedna od prvih njegovih utakmica koju sam gledao, Dinamo je igrao sa Istrom u Maksimiru, ta Istra je prvi put istrčala u Maksimir da se nije branila, ona je tad igrala nogomet, tu je bilo i igre nadigravanja, šansi, 1-1 završila utakmica. I tu se zapravo vidjelo da on ima neku ideju, drugačiju nekakvu viziju nogometa i da je talentiran. On je u Lokomotivi evo napravio stvarno dobar posao i sigurno ga u budućnosti vidim kao trenera ili reprezentacije mlade Hajduka, Dinama, neke jače momčadi od Lokomotive. Znaš može koja je ova tajna što se tiče Lokomotive, ovi kastrati u Zuni i Tuci, kako oni uvijek bilo i prije takvih iz tog dijela regije, nazovemo, kako dolaze njima takvi igrači? Kako oni, je li to Lokomotiva ima jake... s menadžerima ili kako? Da, imaju jaku skautsku službu. U tom dijelu. Imaju suradnju sa klubovima iz tog dijela Europe i tako su otvorili tamo, ima tih akademija nogometnih na Kosovu, Albaniji i oni su se povezali s njima i evo tako, dovoljaju su par tih igrača koji se pokazuju iz godine u godinu da su sjajan posao, sjajna investicija. Neki su prošli školu Lokomotive, došli su kao mlađi, neki su došli stariji i to je sad lijepa klapa, lijepa škvada, dobre momčad i dobri rezultati. Ovaj Tolić, je li to, hoće on putevima Ivanušeca, Majera? Pa ne znam, vidjet ćemo, to je sad teško. Teško nije još ta razina, jel? Pa ne, da nije ta razina, on je pokazao nekakav talent, svakako ne, pokazao je da zna igrat nogomet, samo vidjet ćemo, ne znamo šta će. Koji su mu krajnji dometi? Dobro, Mateo, Lokomotiva je bila prije nekoliko dana na Rujevici gost, siguran sam si gledao tu utakmicu, jesu oni i po tebi favoriti sad za drugo mjesto? Pa da, po meni jesu, osim ovog što je Tomo rekao, da nemaju taj pritisak, da mi je praktički, glupo je možda reći, ali svejedno, hoće li biti drugi ili peti, a u Rijeci, u Splitu, u Osijeku, nije tako. Meni se jako sviđa što imaju, odnosno po mom nekom mišljenju, imaju momčad koja je možda najbliža nekim europskim standardima. U Hrvatskoj nema puno momčadi koji imaju brze igrače. Lokomotiva to ima brze igrače na ključnim pozicijama, ima igrače koji znaju igrati, ima igrače koji mogu trčati u vezi, koji znaju raditi blok, koji mogu uzeti lopte, koji mogu brzo pokrenuti napad na ta krila. Onako, vide se već neki automatizmi u toj njihovoj igri i isto, apsolutno mislim da je to u dobroj mjeri zasluga Gorana Tomića koji radi stvarno dobar posao s njima. Naravno, treba vidjeti kako će se sve to rasplest, kako će sad kad su oči uprte u njih, kad se malo ipak stvorio nekakav pritisak, kad ih ljudi vide ko favorite, kako će reagirati.
ali po meni u ovom trenutku, s obzirom na formu ostalih momčadi i s obzirom na njihov raspored, ja ih vidim kao favorite za to drugo mjesto. Za nešto malo više od mjesec dana i to finale kupa, opet utakmica Lokomotive Rijeke. Teško je to prognozirati, jedna utakmica, ali evo ovako, sada ima još i dosta do toga. Kako tvoja prognoza neka? Pa da, prošle godine u finalu kupa da je neko rekao da će Rijeka pobijediti Dinamo, ja bih mu prvi rekao da je lud. Ali na kraju Rijeka pobijedila, odigrala najbolju utakmicu sezone. Ovo su dvije po kvaliteti onako dosta slične momčadi. Kažem, Lokomotiva ima tu, na primjer, brzinu koju Rijeka nema, pogotovo bez, ne znam, tome Čaka, Štefulja, koji su sad ozlijeđeni. Igra se na jednu utakmicu, ono, može odlučiti jedan detalj koji može odvesti utakmicu da bude 3-0 za jedne ili 3-0 za druge, a može završiti i sve na penalima. Tako da, eto, nadam se samo da će se ova situacija stabilizirati, da će se igrati onako pred gledateljima, da to bude ono, fešta i za jedne i za druge, za koga god da osvoji, a ne da se igra u nekom tužnom ambijentu pred praznim tribinama. Naravno, dijelimo tu nadu, Tomo. S druge strane, jučer Hajduk ponovno doživio novi težak udarac. Nakon utakmice bilo je dosta uvreda, naravno, kako to već ide u tom mentalitetu tamo i temperamentu i prema Tudoru i svemu. Već danas čitamo neke komentare o njegovoj budućnosti na klupi. Kako ti to sve vidiš, šta se događa tamo? Dobro, s obzirom na utakmicu kakva je bila, to je sve logično očekivano na neki način. Emocije su jake, temperament je takav uvijek, to znamo. Hajduk ima imperativ osvojiti drugo mjesto i to je tako. Sami su to najavili još i prije početka sezone i tijekom sezone. Tudor je zato došao, zatekao je momčad na drugom mjestu i to je zapravo sve jasno. To je Hajdukov cilj i Hajduk želi biti drugi. Šta se jučer Hajduku dogodilo u drugom poluvremenu, teško je to objasniti. Igraju jako promjenjivo. Protiv Varaždina su igrali jednu jako lošu utakmicu. Jučer prvo poluvrijeme, kaže možda jedno od najboljih Hajdukovih ove sezone. I onda opet pada u drugom poluvremenu. Jednostavno, očito ta momčad nema neku stabilnost, nema ni kvalitetu vjerojatno da može 90 minuta igrati u istom ritmu. Primili su taj gol u sudačkoj nadoknadi i to je sigurno jako, jako veliki udarac. Kad primiš takav gol, vodiš 2-0, trebaš voditi možda i 4-0 na poluvremenu, onda primiš gol u 95. minuti, teško je, ne? Šta će biti u Hajduku, vidjet ćemo. Sigurno da ta momčad, sigurno to nije super, nekakva kvalitetna momčad i tako dalje, ali sigurno može igrati bolje nego što igra. Oni imaju kvalitetu da igraju puno bolje nego što to nema. Pa dobro, je. Za nešto puno bolje vjerojatno imaju kvalitetu, ali kažem, nije momčad ono da možeš reći da će dobiti Lokomotivu sigurno ili bilo koga drugog u ligi. Oni igraju promjenjivo, osciliraju. Tudor je isto pokazao u tim utakmicama da voli eksperimentirati, voli isprobavati neke nove stvari. Do sad se to nije očito pokazalo baš najboljim rješenjem. Vidjet ćemo šta će biti sve drugo dalje. Mene to isto interesira kako će se to na kraju riješiti. Navijači ko navijači naravno uvijek imaju svoj pogled. Nije prvi put da se rijeđaju treneri, članovi uprave, ne samo u Hajduku, nego i u drugim klubovima nakon tehničkih poraza. Imaju sad Slaven Belupo doma, koji dolazi bez 5 ili 6 igrača koji su zaradili žute kartone. To bi trebala biti jedna, ajmo reći, lakša utakmica koja može Hajduk možda vratiti na taj put prema drugom mjestu. Mateo, Tudor je ovih dana 6 mjeseci na klupi Hajduka. Kako ti vidiš njegov učinak u tih 6 mjeseci? Pa dobro je krenuo, ali onda malo ko, što kaže Tomo, onako, dosta je, onda je nekako pao, taman prije ove stanke, Hajduk je igrao derbi s Dinamom pa s Rijekom, onako, nisu baš imali neku, počeli su gubiti neku prepoznatljivost. Mislim da isto tako dosta ovise o pojedincima, na primjer jučer sa Žajerom i bez Žajera, prvo i drugo polovrijeme izgledali su kod dvije različite momčadi, možda im fali malo više još da se standardiziraju, a isto tako ima puno mladih igrača koji možda teško podnose još taj pritisak. To jučer su igrali za junior ili za drugu momčad i niko nije znao za njih, niko ih nije pratio, a sada već pretpostavljam da ih po gradu, da ti svaki drugi, da ti svaki drugi čovjek kaže moraš biti drugi ili nešto u vezi utakmice, što onda stvara nekako nekakvo opterećenje. Tako da teško mi je, Tudora stvarno cijenim kod trenera, pratio sam ga dosta kad je radio u
Udinese, mislim da je tamo radio dobar posao u Serie A koja je jako zahtjevna liga, pogotovo iz tog nekog taktičkog kuta, ali opet s druge strane onda ima nekih lutanja, neke stvari koje ovako nekome sa strane, naravno nismo na terenu, nismo na treningu da možemo znati zašto neki trener nešto napravi, jer sigurno niko ne radi neke stvari bez razloga, ali neki igrači na nekim pozicijama onako nisu baš nisu baš imali smisla i onda se kad se dogodilo... Govoriš u vremenu kad bio u Udinama? Ne, govorim sad u Hajduku, govorim, pa i ne znam, protiv Rijeke, Tahira je igrao ljevog beka, pa je bio najgori igrač, pa sad u nastavku sezone, ne znam, Juranović je bio na stoperu, pa još neki Da, bilo je prostoranosti na 4-5 čudnih rješenja. Recimo, jučer su napadački tandem na kraju utakmice bili Jakoliš, Brnić. Vrlo neobičan spoj. Ajmo sad malo o novom prvaku. Tomo, Dinamo je prvak, ali Dinamo pod Jovićevićem ne igra šampionski. Zašto? Pa dobro, to smo već i pisali i govorili puno puta. Zapravo, Jovićević je zatekao jednu momčad u jednom čudnom čovjek stanju na neki način. Rijetko se događa da dolaziš na klupu ekipe koja uvjeljivo prva, koja igra dobro, koja ima trenera, koji je uspješan. U Dinamu se dogodilo to što se dogodilo. Bjelica je otišao, bilo onih natezanja oko ugovora, bila je ta pandemija. Jednostavno, Jovićević je došao, ajmo reći, na gotovo, a opet moraš nešto promijeniti, moraš pokazati nešto, uvesti neke nove stvari, uvoditi mlade igrače, ima velik kadar, svi moraju igrati, dobiti priliku. I tu je zapravo najteži dio tog posla trenerskog u Dinamu trenutno. Znači, prvak si, znaš da si prh već nekoliko mjeseci, imaš veliku prednost, a opet moraš graditi momčad, graditi igru, rezultate. Dinamo se dogodilo to da je svoj naslov, iako nije dobio utakmicu. To je onako jedan neobičan slučaj. Digo je 0-0 sa Goricom, Rijeka i Hajduk su izgubili, Dinamo je prvak. Sasvim zasluženo, naravno, nema se šta reći. Dinamo je cijelu sezonu bio dominantan, odigrao neke velike utakmice. Ali ipak je neobičan osjećaj kad osvojiš naslov, nisi dobio utakmicu koju si na neki način trebao dobiti. Ono što je loše u Dinamu, što je na neki način zabrinjavajuće, što Dinamo zapravo iz utakmice u utakmicu ne igra bolje. Nema tu nekakvog napretka u igri, što više, ja bih čak rekao da ova utakmica u Gorici, ukupno gledajući, bila najlošija od ove četiri. Jer ti si u Varaždinu imao nekakvu igru, bila je prva utakmica, pa ajde, možeš reći, nemaju snage, pali su nakon 70 minuta, dobio si 3-1 utakmicu. Protiv Lokomotive si imao dobro prvo poluvrijeme, izgubiš iz penala, ok, dogodi se, ipak je Lokomotiva je bolji se za drugo mjesto, pa ajde. Protiv Slavije Belupa si na kraju dobio utakmicu koja je mogla biti svega, ali kažem, u Gorici si jednostavno digao lošu utakmicu. Nisi imao nije neku pravu priliku, Gorica je bila opasnija, Livaković je bio najbolji Dinamo igrač i to je na neki način. Htio pitati, nakon Lokomotive si napisao nije dobro kad je Livaković najbolji u HNL utakmicama. Ta ista rečenica vrijedi i za Goricu. Da, i to se sad već ponavlja. Ono što je recimo bilo nekakav zaštitni znak Dinama u HNL-u u zadnje dvije godine, pa čak i prije, Dinamo je često znao teško dobiva te utakmice. Dobio ih je nekako 1-0, 2-1, pa iz nekakvog prekida, pa u 90 minuti. Ali rijetko kad su suparnici toliko šansi stvarali Dinamu kao što su stvorili, ne znam, Slaven Belupo, Lokomotiva i Gorica u zadnje tri utakmice. I to je to što zapravo nije dobro i što bi trebalo biti puno bolje. Kako bi rekao, da li Dinamo zna prije i na proljeće nije u prijašnjim nekim sezonama, kad bi na proljeće imao veliku prednost, to nije izgledalo briljantno. Da li je to sada glavni razlog također, ili je možda glavni razlog to što su ipak, ili je možda ta situacija koja se dogodila s Bjelicom u pauzi, smanjenjem plaće i tako dalje, i tako bliže, da li je ipak to utjecalo na ovaj glavni razlog što Dinamo za sad ne djeluje uvijek? Pa sve to skupa, to je jedan zajed, to je jedan koktel svega toga što se događalo i svega onoga što se inače događa na proljeće s Dinamom kad ima već osiguranu prednost i kad je već prvak. Ono što je sad još dodatno,
na sve to je što stvarno Jovičević ima 35-40 igrača u nekakvom širem kadru. I što zapravo Dinamo je već počeo se pripremati za tu europsku sezonu i sad tu treba vidjeti ko će ostati, ko će od tih mladih dobiti šansu, ko bi se tu mogao nametnuti. Gavranović je otišao, tičeći no, još neki igrači koji su... Ko je još, baš sam htio pitati, jer se već zna ko je tu praktički na izlaznim vratima. Pa dobro, blizu Rastanka je Izet Harović, to se već dugo govori. Vidjet ćemo ko će od ovih otići u nekakvom transferu, da li Petković, da li Oršić, Livaković. Biće tu na ljeto, bi moglo biti dosta prometno u Dinamu. Ali ono što je zapravo u Gorici meni bilo neobično, Jovičević do 90. minute nije mijenjao praktički. Ima jednu zamjenu od pet koliko ih može napraviti. I onda je tek kasno reagirao. Jer ste ga pitali zašto znači, nakon utakmice? Što je? Pa ne možemo pitati kad je, nema press konferencije. Ali znači, protiv Lokomotive, odnosno protiv Slaven Belupa je stavio Franjića, sad nije igrao protiv Gorice. Onda Antonio Marin uđe protiv Varaždina i protiv Slaven Belupa, donese gol i asistenciju, sad ne uđe. Znači, ima tu nekakvih tih puno vjerojatno lutanja, vjerojatno njemu nije sve jedno pomiriti sve te stvari koje mora napraviti. Znači, on mora zadržati kvalitetu igre kako je bila prije, a se to očekuje. Rezultate, naravno. Treba razvijati mlade igrače, treba neke starije igrače vratiti u formu, nekima dati više šanse, nekima manje. I zato tu njemu nije na neki način lako. Dobro, pratio si njegov rad u mladoj momčadi Dinama, odlični rezultati u juniorskoj ligi prvaka, ne tako dobri u drugoj HNL. Kaže današnjim sportskim Oto Bariš da je trebao pričekati još godinu dvije s preuzimanjem prve momčadi Dinama. Slažiš li se s tim? Da, to je teza koju je gospodin Oto rekao već kad je Jovičević došao na klupu, pa rekao da nije pravi trenutak nakon Bijelice mladom treneru preuzeti klupu da bi mogao brzo izgorjeti. I sad je to ponovio na neki način, da on nije baš obožavatelj takvog načina stavljanja trenera na klupu, kako on kaže, odjednom ga staviti, onako baciti ga u vatru. Kakav je Jovičević trener, ono što smo vidjeli u juniorskoj ligi prvaka, to je bilo stvarno, stvarno dobro. I stvarno ono što mi se tad svidjelo kod njega je što je njega ta momčad, vidjela se ta njegova energija u toj momčadi. On je jako, jako energičan, emotivan tip i ta energija se vidjela u momčadi. Ti dečki su stvarno odigrali nekoliko odličnih utakmica i on je sjajno analizirao protivnike, znao je gdje su im slabe točke, znao je kako može iskoristiti svoje prednosti i to se pokazalo dobro. Naravno, nije isto trenirati juniore i seniore, pogotovo u Dinamo, klubu kao Dinamo. Tu odmah nakon prvog lošeg rezultata počinje pritisak, počinju sumnje, počinju dvojbe i kažem, cijeloj toj situaciji u kojoj je on došao na tu klupu sigurno mu nije lako. Lakše je bilo da je došao da je Dinamo nekakvom ponoru, da su loši rezultati, pa sad on mora to izvući, pa onda ono što kažemo pozitivan šok, pa dođu dvije, tri pobjede, pa to nekako krene. Ovo je zapravo najteže. Ali sad kad je osvojio taj naslov, kad je maknuo taj nekakav uteg s leđa, sad će možda biti lakše. Sad će biti više vremena i više mjesta za neke eksperimente, uvježbavanja za Europu i pa ćemo vidjeti ko će to smjerić. Dobro, misliš da ćemo voditi momčad i na jesen, bez obzira što se događalo do kraja ove sezone? A daleko je jesen. Ne znamo šta će biti. Ali da li je Dinamo čvrsto stao iza njega dugoročno, bez obzira na trenutno promjenjivije igre, rezultate? A trenutno Dinamo stoji iza njega, naravno. I to je uvijek se u Dinamu, pa i u Hajduku je tako, zapravo tako u svim većim klubovima. Uvijek stoje dugoročni za trenera, ali znamo da ako krene negativan niz. Evo, sjetimo se recimo prije dvije godine Jurčevića. To je bila isto, došao nakon Marija Cvitanovića, Heve spašavao prvenstvo, dobio Hajduk na poljudu, bilo je jasno da je spasio, da je Dinamo osvojio naslov, međutim, dva ti loša rezultata i Jurčević je otišao, tako da u Dinamu se to nikad ne može jamčiti, 100%.
Dobro, Mateo, i Rijeka je posrnula u Koprivnici, jedan neugodan poraz, ne znam da li neočekivan za tebe, rekao je Rožma nakon utakmice, odmah prva rečenica, znam u čemu je problem. Pa, u čemu je problem? Da. Pa ja mislim da se odnosio, on je govorio već i prije ove nastavka, prije ovog nastavka prvenstva, govorio da neki igrači jednostavno nisu unutra, da neki pričaju o tome kako će se onako sve prekinuti za part jedana, kako se prvenstvo neće dovršiti, kao da je kod nekih nestala neka iskra, neka ona glad, a to je uvijek bilo ono što je nosilo Rijeku, što je nekako nekad i u nekim slavu utakmicama koji smo su bili igrali protiv jačeg suparnika pa su znali pobijediti. Uz to, ja bih svakako rekao i forma određenih igrača, ne znam, Čolaka, Gorgona, Andrijaševića, od njih se jednostavno očekuje da rade razliku. Ne može se reći nikome od njih da nije želio ili da nije htio, ne daj Bože, da nije, ne znam, iz nekog razloga, ali jednostavno očekuje se da oni rješavaju ovakve utakmice na individualnu kvalitetu, na mišiće, da iz jedne šanse zabiju gol ako treba, oni ih nisu zabili. Već treću utakmicu za redom, suparnički golman je najbolji igrač utakmice, tako da Rijeka stvarno onako nešto ima, ali skupo plaćaju te pogreške u obrani. Jedna greška odmah bude gol. Slaven Vilupović je imao, mislim, dva udarca u okvir gola. Jednog je zabio, prije toga isto tako. Tako da teško mi je reći sad, samo je to razlog, ali malo se možda skupilo dosta stvari, možda malo stvar nekakve motivacije, možda ne znam, nekakve, govorio Rožman i o kvaliteti, odnosno o nekom pritisku, ima tu isto kao i Hajduku, dosta mladih igrača koji možda jednostavno još nisu spremni nositi taj teret borbe za drugo mjesto. Oni pred godinu dana nisu bili ni u kakvim planovima, ne znam, Smolčić je tek, Bišćan mu je tek dao priliku, taj Braut je zaigrao u zadnjem kolu u Koprivnici zato što se ozlijedio netko, ne znam. Tako da, možda jednostavno im treba još malo vremena da sazriju, da bi se mogli početi nositi s tim pritiskom koje nose ovakve utakmice. A Slaven Golupov, opet s druge strane, nije bezazlena momčad. Oni su se pod Stipićem dobro složili i čvrsti su. To možda Rijeci najviše fali. Po meni jedna pogrešaka je bila možda to vađenje Lepinjice na poluvremenu, jedini koji hoće ući malo u duel, u kost, što se kaže, od toga može dobiti koji žuti karton previše, ali bar na taj način drži nekakav balans. Spominjao je Tomo prije Jovičevića koji je napravio jednu zamjenu do 90. minute. S druge strane, ja mislim da Rožman možda pretjeruje malo s tim zamjenama u zadnje vrijeme, jer se jednostavno izgubi neki balans momčadi. Jučer u 90. minuti ja stvarno nisam, uz najveći trud nisam znao ko šta igra u Rijeci, ni koji raspored, ni ko igra koju poziciju. Jednostavno, previše tih rošada možda malo i same igrače zbog. Ima li Rijeka neki problem možda na gostovanjima? To se govorilo da je Osijekov najveći problem u borbi za drugo mjesto. Čini mi se da nakon Varaždine i Koprivnice Rijeka puno bolje izgleda doma nego previše puno. Da. Ali vidiš, zanimljivo je da je Rijeka po bodovima osvojenim na Rujevici peta momčad lige, a po broju bodova osvojenim u gostima druga momčad lige. Od toga imaju, mislim, šest manje. Ali ako gledamo samo ovaj nastavak sezone. Pa da, dobro, općenito mislim da ovaj nastavak nije bio dobar. Od onog Osijeka nadalje, jedina dobra utakmica bila zapravo protiv Lokomotive, gdje su opet skupo platili dve individualne greške, gdje su pustili Kastratija na širokom prostoru i gdje je Capa napravio glupost kod penala. Lokomotiva jedinu šansu s to imala, mislim, bila izrađena akcija vrhunska, uz Unije mora zabiti i zaključiti utakmicu, ali to je bila praktički jedina šansa koju su im oni dopustili da im izrade. I očekivalo se da će na tom tragu Lokomotive nastaviti, bar sam ja osobno očekivao, da će se dignuti još malo, da će ta igra biti na još jednoj višoj razini, ali ne znam, ko da su se prepali tog drugog mjesta, a nije im sigurno im nije svejedno, jer Liga prvaka nosi, em je veća pozornica za afirmaciju, znamo da Rijeka živi od prodaje, neki igrači su već tempirani. Da, ali je čudno što kažeš da fali iskre, neke kvalitete i tako dalje, veliki ulog u igri. Da, je, ali očito to je ta, po meni isto individualna kvaliteta, ta glad, da si ti u svakom trenutku gladan da napraviš još ono malo što treba, da dođeš do tog nekog cilja. Tako da, vidjet ćemo, ja sam i dajem Lokomotivi stvarno najveće šanse zbog
toga kako Rijeka izgleda. Ne, no, nije se ni momčad standardizirao, onda što sam prije govorio za Lokomotivu da je prednost, jer ima puno brzih igrača, Rijeka bez Tomeđaka i Štefulja, a u tom sustavu 3-5-2, ta dva bočna su ti jako važna, nema brzinu, nema prirodna rješenja. Mali Braut je 2002. godište igra, ne znam, treću ili četvrtu utakmicu HNL-u, a jučer su sve lopte gurali na njega, na bok, teško je očekivati da tako mlad dečko sad mora uvaditi kestinje iz vatre. Ja osobno očekujem da sad slijede tri utakmice koje će puno toga pokazati u drugom krugu, znači kad je bio ovakav raspored Gorica doma, Osijek vani i Dinamo doma, Rijeka osvojila 0 bodova, 3 poraza su imali i zato sad očekujem da ti glavni igrači, ne znam, da im se priključi možda Pavičić koji nije ni sjena onog Pavičića od prije godinu dana, da to izvuku. I naravno da se preduvjeti da se ta obrana konsolidira, standardizira, jer neki golovi su onako, na terminu kad dobiš takav gol, onda se neko malo posvađa, a oni su onako, nije baš ozbiljno da se... Ali dobro, radi se dosta grešak obrane, ali puno Rijeka i promašuje, čini mi se. U Varaždinu su proslavili svog golmana Nevistića, jučer su dosta toga fulali, a u napadu igra čovjek kojeg se spominje kao ozbiljna opcija za novog Dinamovog centarfora. Da, pa dobro, čovjek je onako... po nekim karakteristikama onako dosta sličan, glupo je naravno uspoređivati, ali Mandžukić isto iz dvije šanse, rijetko je zabio dva gola, tako i Čolak nije on onaj killer koji će svaku potrpati unutra, kao što su bili neki prije tipa Kramarić ili ne znam, Benko u Rijeci, ali opet puno radi za momčad. I zato mislim da tu oni moraju Čolak, da moraju Andrijašević, Gorgon, da moraju biti odlučni u tim trenucima i da oni moraju tu s tom svojom kvalitetno rješavati utakmice, rješavati te prilike koje im se ukažu. Tomo, šta ti kažeš, je li taj Čolak kad jednog dana, i ako jednog, dobro, ne, ako kad ode Petković, da li je Čolak rješenje za Dinamo? Pa, zanimljiva opcija u svakom slučaju, zašto ne? Dobar igrač koji igra i u Njemačkoj, koji je na pragu reprezentacije, u Rijeci zabija golove, posebno Dinamo voli zabiti. Sigurno je interesantna opcija. Ono što je, ajmo reći, sigurno Dinamo će trebati napadača. Dinamo će na ljeto mora dovesti nekog napadača. Da, Gavranović, bez obzira, Petković možda već ljeto, da. Bez obzira da ode Petković ili ne, tu su još Kulenović, tu je Komne Nadić koji nije godinu dana praktički igrao nogomet. Ozlijeđen je bio, evo, vraća se sad u Interu, nije još u formi. Dakle, Dinamo će tu trebati neko rješenje. Nije ni Kulenović, i on je bio dugo zlijeđen do duše. Da. Kulenović je bio zlijeđen, ali Kulenović je još, ajde, ajmo reći mlad, još je uvijek, ne znamo još koliko će moći dati Dinamo. Što se tiče Čolaka, apsolutno, zašto ne? Vrlo zanimljiva opcija, igrač koji može pomoći, evo, Gavranović je došao iz Rijeke u Dinamo, isto zabio neke važne golove, donio neke trofeje i sigurno zahvalan igrač je bio. Mislim da bi Čolak mogao Dinamu pomoć. Sad, naravno, uvijek je to pitanje, nije isto igrati u Rijeci i u Dinamu. U Dinamu je taj pritisak uvijek veći, traži se uvijek više. Ne možemo reći kakav bi bio, ali interesantna opcija u svakom slučaju. Dobro, gospode, hvala. Evo, za sam kraj možda da pokažemo kakvi smo prognozeri. Tomo, ti reći ovako, zna se ko je prvi, šta misliš ko će biti na kraju drugi? Pa evo, ja ću biti nekako realan, pokušat ću biti realan, Lokomotiva je najveći favorit za drugo mjesto, evo, Lokomotiva. Iz lige ispada direktno? Pa Inter, mislim da je najveći favorit za ispadanje. Varaždin, koji isto još jedna odlična momčad prvenstva, vjerojatno će se spasiti, znači Istra dodatne po tebi. Pa da, Varaždin gleda najbolje u ovom trenutku od te tri momčadi. Možda ima neki najveći potencijal, igra u najboljoj formi i mislim da je najveći favorit za to 8. mjesto. Mateo, tvoje prognoze? Pa ja bi bio iznenađen da Lokomotiva po trenutnoj formi ne bude druga, osim ako im se ne znam šta dogodi, ako im ti mali ne postanu veliki, mislim da će Lokomotiva biti druga, ali u svakom slučaju mislim da bi Lokomotiva i Rijeka mogli podijeliti to kup i drugo mjesto. Sad, mislim da su najizgledniji kandidati. Osijek malo zaostaje, možda ima još nekih problema u igri. Hajduk treba vidjeti kako će se izvući iz svega ovog, pogotovo ako se ne bude igralo, ako se bude igralo pred praznim tribinama, njima će to biti veliki minus. Tako da eto. Rijeka, Lokomotiva, kupi drugo mjesto, sad kome šta,
to ćemo vidjeti. Dobro, hvala vam još jednom. Slažem se. Hvala vam još jednom, gospoda, na gostovanju. Cijenjeni gledatelji, vama hvala na pažnji. Ugodan nastavak dana.